Drage učenice i dragi učenici, srdačan vam pozdrav. Dobrodošli u video lekciju iz matematike za treći razred srednje škole. Danas ćemo se baviti opisom vektora. Ja sam Goran Knez iz gimnazije Županja, a zajedno sa mnom na video lekciji radio kolega Darko Dobošević iz srednje škole Ilok. Nakon današnjega druženja moći ćete prepoznati, opisati i rabiti elemente vektora. Pripremimo se za rad. Svakako u sebe imajte papir i olovku. Kod svakoga primjera ili zadatka najprije zaustavite video i pokušajte ih riješiti samostalno, a onda pogledajte ponuđeno rješenje. Svakako riješite kviz na kraju lekcije da vidite jeste li usvojili sve ishode koje smo postavili, te po potrebi se vratite na neki primjer ili objašnjenje i pogledajte taj dio lekcije ponovno. Sigurno ste se susreli s nekim od situacija koje su navedene u nastavku videa. Primjerice, kada nekoga tražimo za pomoć, kada tražimo put prema nečemu. Recimo, oprostite, možete li mi pomoći? Gdje je muzej? Ovaj čovjek odgovara, idite samo ravno 300 metara. Ili primjerice, kada vam baka kaže, ove sam godine uzgojila najveću i najtežu tiku u selu. Ili ste sigurno vodili razgovor sa svojim prijateljem ili prijateljicom u razredu. Danas smo se vagali u školi. I koliko si težak? Razlikujete li masu i težinu? Često su nam to isto značnice u svakodnevnom govoru. No zapravo to nije tako. Masa je svojstvo svakog tijela koje određuje njegovo ponašanje pri djelovanju sile. Dakle, što je masa tijela veća, ono je tromije. Svojstvo tijela da održava svoje stanje gibanja ili mirovanja zovemo ustrajnost, tromost ili inercija. A masa je upravo kvantitativna mjera tromosti tijela. Težina tijela je sila kojom tijelo zbog zemljina privlačenja djeluje na horizontalnu podlogu ili na ovjes ukoliko visi. Za slučaj kada tijelo i podloga, odnosno ovjes, miruju ili se gibaju jednoliko po pravcu, s obzirom na zemlju, težina tijela je većinom jednaka sili teži. Težina tijela, dakle, razmjerna je masi i gravitacijskoj akceleraciji. Što su skalarne, a što su vektorske veličine? Skalarne veličine, veličine su koje se mogu opisati samo brojem. Dok su vektorske veličine, veličine koje se ne mogu opisati samo brojem, nego moramo istaknuti smjer njihova dijelova. Na sljedećoj poveznici, dakle bit.ly kroz velikim slovima vektor 1, možete pronaći jednu kratku aktivnost sa nekoliko skalarnih ili vektorskih veličina i trebate odrediti je li svaka ta veličina skalarna ili vektorska. Također, aktivnosti možete pristupiti i putem priloženog QR koda. Zaustavite sada video, riješite aktivnost pa se vratite ponovno na video lekciju. Definirajmo sada vektor. Latinski vektor znači nositelj. Usmjerenu dužinu koju je točka A početak ili hvatište, a točka B završna točka ili kraj, nazivamo prikaz vektora AB. Skup svih međusobno ekvivalentnih usmjerenih dužina nazivamo vektor. Vektore, odnosno predstavnike vektora, označujemo tako da naznačimo početak ili hvatište i kraj vektora i iznad tih točaka stavimo strelicu ili malim slovima na sličan način, dakle stavimo strelicu iznad. Pa imamo vektor AB ili vektor CD ili vektor A, vektor B. Vektor je određen geometrijski s tri sastavnice, duljinom, smjerom i orijentacijom. Duljina predstavnika vektora AB, udaljenost je između njegove početne i završne točke, to jest jednaka je duljini dužine AB. Kažemo da je duljina vektora A jednaka duljini vektora AB, odnosno to je jednako udaljenosti točaka A i B, odnosno jednako je duljini dužine AB. Primijetimo da nema smisla govoriti o duljini vektora, nego o duljini predstavnika vektora. Vektor je skup svih ekvivalentnih predstavnika nekog vektora, odnosno svojih predstavnika. Riješimo sada primjer 1.
Za početak, ispišimo vektore na kojima leže dijagonale pravokutnika A, B, C, D. Zaustavite video pa pokušajte riješiti ovaj prvi dio prvoga primjera sami. Dakle, to su vektori AC, CA, BD i DB. Kako bismo odredili duljine tih vektora, ako su stranice ovoga pravokutnika duljina 3 i 4? Bez obzira što ovdje imamo 4 vektora, svi oni imaju jednaku duljinu, koja je jednaka korijen iz 3 na kvadrat plus 4 na kvadrat, što je korijen iz 25, odnosno 5. Dakle, Pitagorin poučak. Nadalje, nastavimo sa drugom odrednicom, smjer vektora. Pravac AB, dakle pravac na kojem leži vektor AB, nazivamo pravac nositelj vektora AB. Za sve vektore koje leže na paralelnim pravcima, kažemo da imaju isti smjer, odnosno da su istosmjerni, to jest još kažemo da su kolinearni. Pa pogledajmo ovdje na slici. Dakle, svi ovi vektori, vektor A koji leži na pravcu A, vektor B koji leži na pravcu B, te vektor AB koji leži na pravcu AB, leže na paralelnim pravcima, te kažemo da su to kolinearni vektori. Pokušajte riješiti primjer drugi. Ispišimo sve predstavnike vektora kojima su početak i kraj vrhovi ili središte S pravilnoga šesterokuta A, B, C, D, E, F i imaju isti smjer kao vektor S, D. Pokušajte najprije skicirati pravilni šesterokut, njegovo središte, odrediti sve vektore koji imaju isti smjer kao vektor S, D, a onda se vratite na video lekciju. Dakle, ako istaknemo vektor S, D, svi vektori koji leže na paralelnim pravcima ili istom pravcu su istosmjerni vektori. Dakle, kolinearni su sa vektorom SD. To je vektor FE, vektor BC, vektor AS, vektor AD, ali isto tako vektor EF, CB, SA, DS i ne zaboravimo vektor DA. Orijentacija vektora. Dakle, vektor AB orijentiran je od točke A prema točki B. Vektor CD orijentiran je od točke C prema točki D. Općenito, svaki je vektor orijentiran od hvatišta prema kraju. Vektori mogu biti iste ili suprotne orijentacije. Koji su vektori sa slike iste, a koji su suprotne orijentacije? Primjerice, vektori A i D su suprotne orijentacije. Vektori A i C su suprotne orijentacije. Ali vektori A i B su iste orijentacije. Isto tako, vektori C i D su iste orijentacije. Vektor E nije kolinearan ni sa jednim od preostala 4 vektora, pa ne možemo uspoređivati njegovu orijentaciju sa orijentacijom preostala 4. Pokušajte riješiti primjer treći. Ispišite sve predstavnike vektora kojima su početak i kraj vrhovi ili središte S pravilnoga šesterokuta A, B, C, D, F i koji imaju istu orijentaciju kao vektor SC i pod B suprotnu orijentaciju od vektora SC. Zaustavite video, ispišite sve takve predstavnike vektora pa se vratite pogledati rješenje. Dakle, vektori koji imaju istu orijentaciju kao vektor SC su ED, FS, AB, FC. A oni koji imaju suprotnu orijentaciju su DE, SF, CS, BA i CF. Što biste rekli? Kada su dva vektora jednaka? Što sve mora biti zadovoljeno da bi dva vektora bila jednaka? Dakle, sve tri odrednice vektora moraju biti ispunjene. Dva su vektora jednaka, dakle ako i samo ako su jednakih duljina i istoga smjera i orijentacije. Pokušajte sada riješiti primjer četvrti.
Ispišite sve usmjerene dužine, kojima su početak i kraj vrhovi ili središte S pravilnog šesterokuta A, B, C, D, E i F, i koji su predstavnici vektora SC. Dakle, tražimo sve one usmjerene dužine, odnosno predstavnike vektora SC, koji su jednaki njemu. Zaustavite video, pokušajte ih sve ispisati, pa se vratite vidjeti rješenje. Dakle, to su vektori ED, FS i AB. Dakle, moraju imati jednak smjer, istu orijentaciju, jednaku duljinu kao zadani vektor SC. Pokušajte riješiti primjer 5. Ako je AB jednako DC, dakle vektori AB i DC su jednaki, dokažimo da je vektor AD jednak vektoru BC. Dakle, ako su vektori AB i DC jednaki, znači da su pravci AB i DC paralelni, a da je duljina vektora AB jednaka duljini vektora DC. Zaključujemo da je ABCD četverokut koji je paralelogram. Što znači da je pravac AD paralelan s pravcem BC, odnosno duljina vektora AD jednaka je duljini vektora BC, a s obzirom da su oni i isto orijentirani, onda zaključujemo da su ti vektori jednaki. Dakle, dokazali smo da je vektor AD jednak vektoru BC. Pa što biste rekli? Kada su dva vektora jednaka? Što mora vrijediti? Dakle, vektori AB i DC jednaki su ako i samo ako je četverokut ABCD paralelogram. To zovemo kriterij jednakosti dvaju vektora. Nadalje, što bi to bio suprotni vektor nekom vektoru? Kažemo da su dva vektora suprotna ako su jednake duljine, istoga smjera i suprotne orijentacije. Primijetite da vektori mogu biti suprotne orijentacije, ali ne moraju biti suprotni vektori. Da bi vektori bili suprotni, moraju biti jednake duljine, istoga smjera i suprotne orijentacije. Dakle, nužno mora biti i duljine koje su jednake. Vektor koji je suprotan vektoru A označavamo sa minus vektor A. Također, vrijedi da je vektor AB jednako minus vektor BA, ako vektor označavamo pomoću hvatišta i kraja. Pokušajte sada riješiti primjer 6. Ispišite sve predstavnike vektora kojima su početak i kraj vrhovi ili središte S pravilnog šesterokuta A, B, C, D, E i F, i koji su suprotni vektoru SC. Nakon što to napravite, vratite se na video lekciju i isporedite rješenje. Dakle, vektor SC naznačimo na šesterokutu. Svi vektori koji su njemu suprotni su vektori SF, DE i BA. Dakle, vektori moraju biti istoga smjera, jednake duljine, ali suprotne orijentacije. Postoji li još neki vektor koji je suprotan vektoru SC? Svakako, to je vektor CS. Vektor AA, kojemu se početna i završna točka podudaraju, nazivamo nul vektor i označujemo ga s nula i gore strelica. Dakle, kolika je duljina nul vektora? Duljina nul vektora je nula, zato se tako i zove. Što je sa smjerom i orijentacijom nul vektora? Dakle, nema ni smisla govoriti o smjeru i orijentaciji nul vektora, jer je zapravo nul vektor točka. Smatramo da je nul vektor kolinaran sa svakim vektorom. Nadalje, jedinični vektor. Što mislite, kolika je duljina jediničnog vektora? Ako je ovaj vektor A jedinični, onda je njegova duljina jednaka 1. Dakle, vektor duljine 1 nazivamo jedinični vektor ili ort
vektor. Nadalje, ako je O bilo koja točka ravnine ili prostora i vektor AB neki vektor koji nam je zadan, tada postoji jedinstvena točka T, te ravnine ili toga prostora za koju je vektor OT jednak vektoru AB. Vektor OT nazivamo još radijus vektor ili vektor položaja točke T. Pa pokušajte riješiti zadatak pravi. Nacrtajte pod A vektor x koji je suprotan vektoru v, a pod B vektor y koji ima suprotnu orijentaciju od vektora v. Zaustavite video pa se vratite usporediti rješenje. Dakle, vektor x, da bi bio suprotan vektoru v, mora imati jednaku duljinu, isti smjer, ali suprotnu orijentaciju od vektora v. Dok vektor y, dakle, mora imati isti smjer, suprotnu orijentaciju, ali ne treba biti jednake duljine kao vektor v. Zadatak drugi. Nacrtajte vektor DE, kojemu su početak i kraj na susjednim stranicama trokuta ABC, a koji je iste orijentacije i upola kraći od vektora AB. Skicirajte si trokut ABC proizvoljno i pokušajte naznačiti vektor DE. Nakon što riješite zadatak, vratite se na video lekciju i usporedite rješenje. Kako nazivamo dužinu koja je upola kraća od stranice trokuta i paralelna je s njom? To je srednjica trokuta. Srednjica trokuta je dužina koja spaja polovišta susjednih stranica trokuta, paralelna je sa trećom stranicom trokuta i upola je kraća od nje. Ako sa D i E naznačimo polovišta stranica AC, odnosno BC trokuta, tada je vektor DE rješenje našega zadatka. Dakle, duljina vektora DE je pola duljine vektora AB. Oni su istoga smjera jer su na paralelnim pravcima i iste su orijentacije. Nadalje, evo jedan mali izazov. Jeste li čuli kad za rasterski i vektorski format slike? Putem mreže ili dostupne literature istražite što je to rasterski, a što vektorski format slike. Koji od ovih prikaza slova A je u kojem formatu i koji je od njih bolji? Za kraj, kao ponavljanje, riješite kviz kojemu možete pristupiti putem poveznice bit.ly kroz velikim slovima vektori 2 ili putem priloženog QR koda. Srdačan vam pozdrav, do neke iduće video lekcije.